operacije Bljesak. Prisjećamo se heroja Domovinskog rata, upravo ove Kocke vedrine, 51. Simbolika su uspomene na one koji su za Hrvatsku dali najviše, da su svoj život, slobodu, demokraciju. I zato je važno da sve generacije koje dolaze kasnije, prvo ja da se znaju što se događalo u početku 90. godina, okupacije ovog dijela zapadne Slavonije u tim operacijama koje su zaista izrazite u hrvatskom roku, da se autocestom od Zagreba prema Ivicu. Želim još jednom zahvaliti svim hrvatskim graditeljima, svim hrvatskim policajcima, svemu što su pridonijeli za jačanje hrvatske države. Mi smo od nekoliko godina uz ovaj prekrasan spomen zaista vjerujem da smo s vremenom uspjeli riješiti sve one probleme koje su mučili hrvatske vojnike. Istodobno, politika naše vlade je jačati domovinsku sigurnost, jačati nacionalnu sigurnost, snažiti hrvatsku vojsku, hrvatsku policiju. I to se vidi i u proračunskim izdvajanjima i u pojačanju njihovih sposobnosti. I sve ono što će Hrvatsku učiniti sigurnom, pouzdanom partnerom u okviru Europske unije i snažnom saveznicom jer u Sjevernom Francijskom savjetu, ali i u svojom zbitna u ovim vremenima brutalne ruske agresije i invazije u Ukrajini, koliko posljedice naše situacije imaju efekta i na našu sigurnost, ali i na naše gospodarsko, financijsko stanje, rast cijena energenata, gospodarsko, rast cijena hrane, auto, kompleksu, i to me vodi da na kraju ovog obraćanja danas na Međunarodni dan kada bilježimo praznik rada, čestitam svim radnicima, radnicama Međunarodnog praznika rada, da zahvalim svemu što su napravili zaista izvanrednih okolnosti u energetskoj krizi učinili da hrvatsko gospodarstvo i da omogućimo zajednički i vrlo brzi oporavak 2021. u odnosu na 20. i sada da zajednički dogovorimo kroz socijalni dijalog i tražimo rješenja koja će omogućiti ne samo da očuvamo radna mjesta, nego da se stvaraju nova radna mjesta, a da nema valova stečajeva, valova opuštanja i da egzistencija naših radnika i naših obitelji ne bude ugrožena. Pritom sam zadovoljan da smo baš uoči 1. svibnja sa sindikatima javnih i državnih službi dogovorili povećanje osnovice za 4%, povećanje materijalnih prava, sistematske pregleda s 500 kuna, trošak prijevoza sa kunu kilometru s 5, plus korektivni mehanizam 10%. Nastavit ću te razgovore na jesen, prateći ekonomske i financijske okolnosti i naravno djelujući u okvirima onoga što možemo kroz proračunske stavke. S te strane mi smo pokazali konzistentnost u našem mandatu, osjećam se plaće minimalna plaća je narasla na 3750 kuna. Kada gledamo razdoblje 16-21, vidimo da su realne plaće rasle znatno više nego što su rasle cijene. U ovim okolnostima vlada će dalje učiniti napore da se paketima mjera intervenira i očuva i socijalnu stabilnost i omogući ekonomsku napredak. Evo, još jednom, svima čestitam. Hvala kolega.